Dobro vam večer u Otvorenom. Visoki upravni sud privremeno odgodio izmjenu mjere roditelji odgojitelji u Zagrebu. Gradska uprava ustraje, mjera je neučinkovita i za proračun Zagreba preteška. Najavljuju rebalans ako se nastavi provoditi. Oporba poručuje prava roditelja odgojitelja pokušavaju se ukinuti protuzakonito. SDP poziva na dijalog. Kada i kako će se donijeti konačna odluka? Naši gosti večeras Damir Bakić, Možemo. Dobar večer. Mislav Herman, HDZ. Dobar večer. Viktor Gotovac, SDP. Dobro večer gledateljicama i gledateljima koji ne gledaju nogomet. Ivica Lovrić, Stranka rada i solidarnosti, Milan Bandić, 365. Dobro večer. Uvodni prilog pripremio je Boris Kanazir. Zagrebački roditelji i odgojitelji zasad ne ostaju bez 4.850 kuna novčane naknade. Visoki upravni sud jučer je privremeno obustavio ukidanje mjere, ali još nije presudio je li odluka vlasti u Zagrebu zakonita. Roditelji troje i više djece koji za odgoj primaju mjesečnu naknadu zadovoljni su sudskom odlukom. Znači mi zato što se nadam da će moja djeca prvenstveno rasti u pravnoj državi i zato što je, mislim da je donijeta ispravna odluka. Znači da nema niko, pa makar bio i gradonačelnik, pravo kršiti zakone ove države. Ja sam znači ušao u tu mjeru, znači dao sam otkaz na poslu računajući znači, na ovo vrijeme da ću biti na raspolaganju djeci. I mi smatramo da su argumenti na našoj strani, odnosno na strani roditelja odgojitelja. A zdravo razumski, dajte vi meni recite, da li vi mislite da je moguće da se ovakav jedan akt donese u ime grada Zagreba, da ljudi njega prihvate, uđu u njega, nose svoj dio odgovornosti i da grad se predomisli na jedan put im kaže da to više ne vrijedi. To čak, ja mislim, ni u Hrvatskoj nije moguće. Mjerom roditelj-odgojitelj koristi se oko 5800 Zagrepčana. Od 2016. do 2021. za nju je iz gradskog proračuna utrošeno 1.800.000.000 kuna, što je 15 puta više nego za izgradnju novih vrtića, ističe gradonačelnik. Svaki mjesec koliko će trajati daljnje preispitivanje na sudu će koštiti grad Zagreb dodatnih 40.000.000 kuna mjesečno. To je jedan dječji vrtić svaki mjesec. Koliko će trajati ova neizvjesnost. Ja mislim da ta neizvjesnost nije dobra niti za korisnike te mjere, niti za grad Zagreb. Ponavljam da smo odluku prije 5 mjeseci donijeli, znači bilo je 5 mjeseci vremena da ona stupi na snagu. Žao mi je da je došlo do ove predodluke bez da se odluka sama donijela. A predodluku, kako je naziva Tomašević, sud je donio prihvaćajući argumente korisnika mjere roditelj-odgojitelj. To je da se radi o velikom broju korisnika novčane pomoći. Zatim prihvatio je također i razlog da u slučaju stupanja na snagu ove odluke će roditeljima nastati ogromne posljedice i velika šteta. I treća stvar koja je isto ključna, a to je složenost samog ovog postupka ocjene zakonitosti ovog općeg akta. Tužbu Visokom upravnom sudu podnijele su dvije udruge i 342 građana. Jedan od njih je bivši pročelnik gradskog odjela za školstvo i naslijeđeni posebni savjetnik gradonačelnika Ivica Lovrić. Velikoga pritiska, tog jednog dodatnog pritiska od gotovo 6000 djece na zagrebačke vrtiće neće biti, pa će nam i to olakšati situaciju. Znamo da aktualna vlast ne čini ništa, da je prestala graditi vrtiće i širiti kapacitete i da će postojeći kapaciteti najvjerojatnije biti dostatni zahvaljujući ovoj današnjoj odluci suda. Meni posebni savjetnici, a posebice ne takvi savjetnici, ne trebaju. Gradska vlast temeljito je izmijenila mjeru roditelj-odgojitelj na sjednici Gradske skupštine u prosincu prošle godine. Korisnici s djecom do 7 godina nastavili bi primati 1000 kuna mjesečno, dok bi roditelji i odgojitelji čija su djeca starija od 7 godina ostali bez naknade. Najvažniji argumenti su, poručuju vladajući, upitna ustavnost jer roditelji korisnici ne smiju raditi, a njihova djeca ići u vrtić, te izostanak željenog demografskog učinka. Ukupan broj živorođene djece u gradu Zagrebu 2016. nije porastao. Postoji blagi porast trećerođenog djeteta u 2018. i 2019. godini, međutim ni tu se ne može direktno vezati za mjeru, budući da čak 53% roditelja sa troje i više djece koji su u tom periodu i dobili treće i dijete većeg reda nisu korisnici mjere roditelj odgojitelj. Demografi ipak misle drugačije i poručuju da do sad nisu vidjeli stručnu analizu učinka ove zagrebačke mjere. Donosi rezultate u dužem vremenskom razdoblju, to je klasična populacijska politika stimuliranje rađanja, to se upravo događa ovdje u Zagrebu. Međutim, vi na tu mjeru u Zagrebu ne možete reagirati ideološkom diverzijom, nego opet poslušati zakonitosti, dakle znanstvene. Mnoštvo tih koji koriste tu majka odgojiteljica imaju
na svom poslu niža primanja nego sa ovim što dobivaju od grada. To grad mora znati. Ne može grad računati više na priljev radne snage iz pasivnih krajeva. Više ga nema. Grad Zagreba usisao sve što se dalo usisati i htio da ljudi rađaju za njega. To mora shvatiti svi i u državi, ali i u gradu Zagrebu, i u gradu Splitu, i u gradu Rijeci, i u gradu Osijeku. Da mjeru roditelj-odgojitelj nije trebalo ukidati, odnosno temeljito mijenjati, smatra i oporba u Zagrebačkoj skupštini. Retorički da sam ja gradska vlast, u svakom slučaju stečena prava nikada ne bi dirao. Koliko god ona bila dobra ili loša. Jedno je donositi demografske mjere, kakve god one bile, kvalitetne ili nekvalitetne, ali a drugo ih je retrogradno ukidati. Nezakonito ukidanje, da je to nemoralno ukidanje i što se retroaktivnosti tiče vrlo čudno i neuobičajeno ukidanje. Sud je donio mjeru. Ostaje pitanje ako i druge sudske odluke budu na istom tragu, tko će za to odgovarati. Zagrebački SDP ostaje uz partnere u vlasti, ali do kraja tjedna od grada očekuje izvješće o provedbi mjere roditelj-odgojitelj i učinkovitosti kompenzacijskih mjera. Od zapošljavanja, situacije u dječjim vrtićima, mogućnostima socijalnih mjera i svih aktivnostima u komunikaciji koje su trebale biti vođene prema korisnicima te mjere. Na tome ćemo inzistirati i uvjereni smo i dobili smo i od gradonačelnika uvjerenje da će on taj izvještaj i podnijeti, a potom ćemo svi zajedno moći i analizirati ga i donijeti zaključke o njemu. Rebalans gradskog proračuna bit će nužan ako se odulji vrijeme do konačne sudske odluke. U međuvremenu, gradska skupština u četvrtak će raspravljati o sustavu predškolskog odgoja. Podržavate li mjeru roditelj odgojitelj u Zagrebu? Pitanja na Facebook stranici Otvorenoga. Komentirajte, vaše komentare objavljujemo kasnije kao i običnoj emisiji. Gospodine Bakiću, čuli smo u uvodnom prilogu, kažu oni koji se protive ukidanju ove mjere, nezakonito, nemoralno, retroaktivno. Sud je presudio danas kako je presudio, odgodio primjenu te mjere. Je li vi dalje ustrajete da je apsolutno sve zakonski? Tako je, apsolutno da, ali dozvolite mi prije nego da odgovorim na ovih nekoliko pitanja, ipak imam potrebu, možda barem u jednoj minuti, sasvim kratko, prije svega reći o čemu se ovdje radi, jer zapravo tema je očito pobudila veliki interes javnosti, mnogo je interpretacija, mnogo je tumačenja, mnogo je polovičnih ili netočnih informacija. Evo i sad smo u prilogu čuli neke netočnosti. Ja bih molio, ako mogu samo u minutu najkraćem reći, što su elementi ove mjere. Dakle, pravo na status korisnika ove mjere roditelj-odgojitelj stječe se rođenjem trećeg ili nekog daljnjeg djeteta u obitelji. To pravo podrazumijeva mjesečnu naknadu koja danas iznosi 5.018 kuna neto. 5.018 kuna neto ili 7.845 kuna bruto, dakle uključivo sva davanja, uključivo i doprinos za mirovine. Taj iznos se uvećava, indeksira se po rastu plaća, dakle uvećava se svake godine sukladno rastu plaća. Nadalje, bitan moment u priči je to da pravo na taj iznos korisnici mjere roditelj-odgojitelj dobivaju kroz 15 godina. Za to vrijeme, za tih 15 godina, majke, pretežno su u pitanju majke ili roditelji koji su korisnici te mjere, nemaju pravo raditi, nemaju pravo biti na tržištu rada, nemaju pravo na nikakve naknade, niti čak na porodinu naknadu. A djeci je onemogućen, i ne samo djetetu čijim rođenjem je stečeno to pravo, nego nijednom djetetu u obitelji, nije omogućeno, dapače zapriječeno je, da priječen je ulazak u formalni sustav predškolskog odgoja i obrazovanja. Evo to su ključni elementi, od tu smo krenuli. Zagrebačka skupština je u prosincu ove godine, nakon opsežnih priprema, analiza i rasprava, donijela odluku o izmjeni ove mjere i tu je ta odluka pravilno rečena. Dakle, ukratko, rok korištenja te odluke je skraćen na dob od 7 godina, dob najmlađeg djeteta, dakle do granice ulaska u školu, a naknada je snižena na 1000 kuna. Evo, to su elementi s kojima smo zapravo krenuli, idemo to tako reći, u jučerašnji dan. Dobro, kako vi doživljavate ovu odluku suda? Prije svega, nama je vrlo žao. Ja bih čak rekao, ja sam osobno razočaran time da odluka suda već do sad nije donijeta. Mi mislimo da taj predmet i nije tako težak
I mi mislimo da je ta odluka suda mogla i trebala biti donijeta prije, jer to bi bilo na korist svih. I a zašto mislite da nije donesena? Teško mi je reći zašto nije donijeta, ali dakle, svakako bi bilo korisno za sve. I za korisnika ove mjere, i za sve građane grada, naravno i za gradsku upravu. Umjesto dakle odluke o tome je li ta mjera zakonita, mi smo dobili privremenu mjeru kojom se naprosto obustavlja izvršenje naše odluke o izmjeni te mjere. Drugim riječima, odluka o tome je li naša odluka bila zakonita donijet će se u nekom budućem vremenu. Vi ne sumnjate mi da je zakonita? I dalje, mm-hmm. Mi i dalje čvrsto vjerujemo da je ta odluka bila itekako zakonita i uvjereni smo da će konačna odluka suda biti takva, zato što naprosto smatramo da je pravo gradske samouprave, pravo legalne gradske samouprave, da mijenja politike za koje je izabrana, da mijenja mjere i politike koje je prethodna gradska samouprava unutar svojih ovlasti. Gospodin Herman, slažete li se? Naravno da ne. Mišljenje nas u zagrebačkom HDZ-u je da se stečena prava ne smiju retroaktivno mijenjati. To nigdje u svijetu nije dozvoljeno, to nigdje u svijetu nije praksa, ne bi smjelo biti niti u gradu Zagrebu. Mi pozdravljamo ovakvu odluku Visokog upravnog suda. Nadamo se kako će ona postati i pravomoćna. I ono vam mogu na početku reći da iz nje proizlaze dvije jako, jako dobre stvari za život u gradu Zagrebu. Pod broj jedan, kao što vidimo, bar kroz određeno vrijeme stečena prava se neće mijenjati i od ponedjeljka će naši roditelji, odgojitelji nastaviti primati naknade za koje su potpisali da će ih primati punih 15 godina. Mi smatramo da je nedopustivo da ako smo nešto na određeni način potpisali da ćemo primati 15 godina, da se to mijenja nakon samo 6 godina. I druga stvar koja je jako dobra, a proističe iz ovakve odluke Visokog upravnog suda, je da je zapravo naša vrtićka godina ovim jednim korakom, ovom jednom odlukom spašena. Jer ne želimo uopće razmišljati šta bi se dogodilo već za otprilike tjedan do dva, kada bi sva ova mala dječica koja su izašla na ovaj način preko koljena, ad hoc, iz mjere roditelj odgojitelj, što bi se dogodilo kada bi ona pokucala na vrata zagrebačkih vrtića, a svi znamo kako u njima imamo oko 300 slobodnih mjesta, a korisnika koji bi bilo zainteresiranih za predškolski odgoj, koji su na ovaj način izbačeni iz jedne demografske mjere, bi bilo između 4, 5, neki kažu čak i 6 tisuća. Gospodine Gotovac, bi li to bio problem? Mislite li vi da bi to bio problem? Prije svega ja bih rekao ovako, evidentno je da mi jesmo i ostajemo uz našeg koalicijskog partnera. Jer mi u ovu situaciju obnašanja vlasti u gradu Zagrebu, kroz skupštinu mi, a naši partneri i kroz izvršnu vlast, ušli smo sa željom da grad mijenjamo, da ga učinimo boljim. Jedan od aspekta djelovanja je svakako inkluzija na tržište rada i mogućnost otvaranja novih vrtića i naš je partner smatrao da je ovo dobar put da se možda stvar promijeni. Mi stojimo uz njega jer mi nismo ušli niti zbog ove mjere, niti protiv ove mjere u naš odnos. I u tom pogledu ja mislim da je pred nama... Jeste za ili protiv ove mjere? Ja mislim da smo da je SDP svoj stav tada kada je imao i garancije, jamstva, mišljenja našeg partnera, izrazio glasanjem. Ja tada nisam bio u skupštini, ali SDP je glasao za tu mjeru i mi ostajemo kod toga. Naravno, sada je došlo do odluke suda i to jest jedna vrsta nepogode koja svakako ima i ovaj jedan element da nam daje jedno odgodno vrijeme da vidimo što ćemo i kako ćemo sada. Ja sam siguran da ćemo mi zajedno nastaviti na onom što je bio naš plan. Otvarati vrtiće, djelovati na to da se stvori okruženje, da svi građani ovog grada... Dobro, otvaranje vrtiće je jedan malo dugotrajniji proces, treba ih izgraditi i tako dalje. Što ćemo sad u ovom trenutku? Mi ćemo svakako poštovati ovu odluku. Ja mislim da o tome dileme nema. Ja mislim da svi ovdje vrednuju pravnu državu kao silno važnu i krucijalnu za ovo. Djelovat ćemo u smjeru onog što smo rekli. To će sigurno stvoriti određene otegotne okolnosti i za proračun, i za naše zajedničke ciljeve, i za naše djelovanje. A svakako, razmišljat ćemo o tome da se možda otvorimo, da razgovaramo više, da tražimo zajedno rješenja. Ona rješenja koja će pomoći gradu upravo na tom putu da se otvaraju vrtići, da se djeluje na neki način, da se omogućava više mjesta za djecu da ulaze vrtići, da se otvara prostor za te roditelje koji su silno važni na naše tržište rada, da se uključe na njega i da budu aktivni u našem društvu.
jer to je nešto na za čemu... Za sad čini se da ne žele. Pa gledajte, ja mislim da je to stvar dijaloga i na neki način ovakva nepogoda otvara prostor da se pokuša ponovo razgovorom. Razgovor uvijek u svakoj politici daje rezultat. To je demokracija. Sučeljavati se, dijeliti mišljenje i tražiti prostor. Ne moraju uvijek svi pristajati. Mislim da je tu funkcija na neki način vlasti, da nudi rješenja građana, da ih onda prihvaćaju i da ih na neki način slijede. Gospodine Lovriću, u vaše vrijeme je donesena ta mjera. Čuli smo podatak dakle, da je broj živorođene djece u Zagrebu pao u razdoblju primjene ove mjere. To je krivi podatak. Gospođo Ivčić, ja sam to jutros demantirao u studiju, ali mene niste pustili. Znači, u 5 godina koliko je na snazi ova mjera, rodilo se je 500 djece više u gradu Zagrebu nego u prethodnih 5 godina kada mjera nije bila na snazi. S tim da je bitno reći da u ovih 5 godina kad je mjera na snazi su i 2019. i 2020. godina kada smo imali 2 godine pandemije i kada je Zagreb pogodio razoran potres. Tako da se i dio Zagrepčana iselio, nažalost, i ne samo iz centra grada, nego i druge jedinice lokalne samouprave. Znači, i u tim uvjetima. Isto tako, recimo, 2019. i 2020. sklopljeno je skoro 1200 brakova manje u gradu Zagrebu nego što bi se inače sklopilo da nije bilo potresa i pandemije. Sve je to rezultiralo time da efekti mjere nisu bili još i veći nego li što jesu. Ali ponovit ću ono što je gospođa Ivšić rekla. Nije točno, rođeno je 500 djece više i prema tome nisu to samo rezultati. Recimo, rođeno je 30% više treće djece. Mi smo ovim potencirali da se rađa više treće djece, čak negdje oko 60% četvrte i daljnje djece. I ono što je bitno, do ove mjere, nažalost, to je još uvijek činjenica u Republici Hrvatskoj, gospodin Herman to vjerojatno jako dobro zna. Najviše abortusa u Republici Hrvatskoj čine žene sa trećim djetetom. I ovdje je ta mjera postigla rezultate. Znači, niz je mjera. I ono što je još, kad vratit ću se na odluku suda, odluka suda je jučer izuzetno pomogla aktualnoj zagrebačkoj vlasti. Ali oni to ili ne žele ili ne mogu prepoznati. Znači, mi smo sad ovom odlukom postigli da neće biti negdje 5-6 tisuća neupisane zagrebačke djece u gradske vrtiće. Znate koja ne bi bila upisana? Ona gdje su oba roditelja zaposlena. Jer je aktualna vlast poslala direktivu vrtićima da prednost pri upisu imaju djeca iz obitelji, roditelja, odgojitelja. Prema tome nastao bi jedan potpuno, i to je jedna upitna sugestija vrtićima, ali Bože moj, takva je išla. Prema tome, ovdje je spriječen zaista jedan kolaps predškolskog sustava, ali ne samo sustava, jer ne bi tko imao voziti ni tramvaje, niti asistirati profesoru u bolnici ili ne znam što. Prema tome, ovo je jedna duboko, duboko i dobra mjera i duboko dobra i kvalitetna odluka Visokog upravnog suda. Gospodine Bakiću, je li mjera učinkovita ili nije? E sad ovako. Ono što zaista smatramo, što smo nebrojeno mnogo puta rekli, ja ću pokušati još jedan put ponoviti. Ta mjera nije učinkovita, nije ostvarila one efekte koji su zapravo bili proklamirani kad se ona uvodila. Ta mjera je, ali ono, apsurdno regresivna prema majkama, udaljavajući ih sa tržišta rada čak na rok od 15 godina ili dulje. Ta mjera je nepravedna i štetna prema djeci, onemogućujući im pristup predškolskom odgoju i obrazovanju. Ta mjera je nepravedna prema svim ostalim obiteljima grada Zagreba i prema svim ostalim građanima grada Zagreba. Ta mjera je osim toga financijski neodrživa za grad Zagreb. To su bili razlozi u kojih smo tu mjeru morali izmijeniti. Još nešto ću reći što ta mjera nije, a ta mjera nije socijalna. Na tu mjeru imaju pravo svi, neovisno o svom imetku. Na tu mjeru imaju pravo i bogati ljudi i najbogatiji ljudi. A sada? Sad bih htio samo reći da je nevjerojatan cinizam s kojim ovdje nastupa gospodin Lovrić. Gospodin Lovrić je, zapamtio sam dobro u prilogu, rekao, a to možemo lako se uvjeriti i odvrtiti snimak, u prilogu je rekao da je ova gradska vlast prestala graditi vrtiće. Pazite, to je bestidno. To je bestidno. Ova gradska vlast je zatekla situaciju u kojoj je dosad na mjeru roditelj-odgojitelj potrošeno, kao što je rečeno, 1,8 milijardi kuna. Za to vrijeme, dakle, to je 15 puta veći iznos nego je dakle, bio utrošen za gradnju novih vrtića. Mi ovog momenta u Zagrebu imamo preogroman deficit dječjih vrtića. I upravo je nevjerojatno da gospodin Lovrić se usuđuje ovdje sjediti, gledati me u oči i govoriti da je gradska vlast prestala graditi dječje vrtiće. To je broj jedan. Broj dva, gospodine Herman, rekli ste da ne znate što bismo i da ovom odlukom gradska vlast pašena. Vi jednako dobro znate, kao i svi kolege u studiju, u ovoj pedagoškoj, predstojećoj pedagoškoj godini,
sagradit će se 4 nova vrtića čija gradnja je počela. U ovoj kalendarskoj godini čak što više već je počelo projektiranje, adaptirat će se čak 10 gradskih prostora da bismo proširili vrtičke kapacitete za barem 500 djece. U pedagoškoj godini 2023-2024. Sagradit će se još 10 novih vrtića. Sve je to poznato, sve je to zapisano, postoje projekti, postoje tereni i apsolutno je neistina. I manipuliranje javnim prostorom govoriti da mi ne znamo kud bismo s tom djecom. To naprosto nije točno. Gospodine Lovrić, evo može ako ja mogu samo jedno pitanje profesoru Bakiću. Rekli ste da ste započeli izgradnju vrtića. Recite mi gdje trenutno u gradu Zagrebu gradite vrtić? Dakle, ove godine će se... Rekli ste da gradite. Gdje trenutno gradite? Gospodine Lovriću, ja vam nisam predstavnik izvršne vlasti ovdje. Ne, ja vam ne mogu podastriti. Vi predstavljate izvršnu vlast. Ja vam ne mogu podastriti. Rekli ste malo prije da gradite 4 vrtića. Ja recite mi, molim vas, gdje? Gospodine Lovriću, ja sam rekao da ćemo u ovoj... Rekli ste da gradite. Molim vas da mi ne upadate. Rekli ste da gradite. Molim vas da mi ne upadate. Evo, izvolite. Rekao sam da ćemo u ovoj pedagoškoj godini 2022. 2023. sagraditi 4 nova vrtića. Znam da su ta 4 nova vrtića u istočnom dijelu grada. Znam da je jedan od njih Kašina, jedan od njih je Ivana Reka, ne znam možda sve. To sam rekao. Nisam rekao da se ovog momenta gradi. Molim vas, a rekli ste malo prije da ovog momenta gospodine gradite. Gospodine Lovrić, vi ste notorni po iznošenju neistina. Pokušavate to činiti i danas. E, ovako, ako mogu reći. Nakon ovih uvreda ja vam samo mogu reći da vi predstavljate stranku i platformu koja bezočno laže. Laže godinama, lažete ove građane. Malo prije ste rekli, ali gledatelji su to vidjeli. Reći ću vam sad vrlo odgovorno. Nećete sagraditi. Naći ćemo se 31. prosinca ovdje. Nećete sagraditi niti jedan od ta 4 vrtića. Zašto mislite da ću tako vidjeti? Reći ću vam zašto. Vidite ovako. Mi smo još prije prema predaje vlasti raspisali natječaj za izgradnju nekoliko dječjih vrtića. Jedan je od njih dječji vrtić Žitnjak. Znate što je aktualna vlast napravila? Nakon toga što nisu u 11 mjeseci uspjeli odabrati od 6 pravovaljanih ponuda niti jednog izvođača, prije tjedan dana su poništili natječaj. Raspisat će ga opet. Umjesto da je do danas bio završen dječji vrtić na Žitnjaku, vi ste poništili natječaj nakon što ste ponude razmatrali 11 mjeseci. Još ste napravili tu jedan veliki propust. Tih 6 ponuditelja je priložilo jamstvo u iznosu svaki po 500.000 kuna. Niste im naplatili 3 miliona kuna penala. Štete. Time ste izravno oštetili proračun grada Zagreba za 3 miliona kuna. Dječji vrtić Ivane Brlić-Mažuranić u Dubravi, u Donjoj Dubravi, gdje smo isprojektirali zamjenski modularni vrtić kao zamjena za vrtić koji je sagrađen prije 50 godina i sagrađen je onaj tip Marlesa od azbestnih ploča, ovih dana poništavate. U petak ste prošli donijeli odluku da ćete i taj natječaj poništiti. Inače, gradimo zamjenski vrtić koji će imati dodatno 4 skupine. Ovo su 2 primjera. U natječaju i Kašina, u natječaju i Sesvetski Kraljevac, pripremljena Ivana i Reka. Ja sam vam ostavio 12 projekata spremnih vrtića. Odgovorno tvrdim, nažalost, to sa žalošću tvrdim, da vi zaista u ovoj kalendarskoj godini nećete sagraditi niti jedan. Dajte, gospodine Bakiću, da odgovori pa da čujemo druge goste. Slušam vas, gospodine Bakiću. Da Bog da me demantirali. Ali, nažalost, nećete, jer ne možete vi na taj način sagraditi ništa, profesore Bakiću. Ja se toplo nadam da ćete vi za svoje metode, za svoj način, kako ste i projektirali, i naručivali, i gradili, da ćete uskoro biti u prilici položiti račun. Vi samo nastavljate prijetiti, to je jedino što znate. Gospodine Herman, dakle, čuli smo isto tako komentar činjenice da djeca zaista nisu pohađale vrtić i da su majke uglavnom maknute sa tržišta rada. Nije vam to problematično? Ja bih samo prvo odgovorio gospodinu Bakiću, jer sam bio direktno prozvan. Niko sretniji od mene, ako išto od ovoga uspijete napraviti, što ste ovako vrlo olako najavili, zato što su to ogromni projekti i mislim, pošto ste tek kratko u vlasti grada Zagreba, mislim da niste ni svjesni što ste rekli. Ja sam rođen Zagrepčan i uistinu bit ću presretan ako bilo što od toga napravite, jer je to za nekoga koje je nama najvažnije, a to su naša djeca. Drugo, smatram potpuno neadekvatnim ovo što ste rekli, da se u gradu Zagrebu pripremaju odgovarajuća zamjenska mjesta, ako su ta zamjenska mjesta prostori naših mjesnih odbora. Ono što se danas i ovih dana vrtilo jako, jako puno po medijima. Mi smatramo da su ti prostori u potpunosti neadekvatni, ti prostori ne zadovoljavaju
državni pedagoški standard. Imate primjer mjesnog odbora Brune Bušića koji je bio na vašoj famoznoj listi kao zamjenski prostor za dječji vrtić koji je svega nekoliko metara udaljen od željezničke pruge. Da ne govorim ovo što smo danas, što sam čuo danas od pročelnika Lovrića kad smo jutros bili na radiju, da je velik dio tih prostora građen sa azbestom. Prema tome, na koji način ste vi djecu smatrali da bi mogli u takve prostore smjestiti? Slušamo vas, gospodine Bakić, onda je vrijeme za gospodina Gotovca. Hvala vam na brizi. Trenutno se ti prostori preprojektiravaju i oni će biti na raspolaganju. I mislite da bi to bilo spremno do iduće sezone vrtičke, da nije došla ova spasonosna odluka Visokog upravnog suda? Ja ću ponoviti ono što je rekao gospodin Lovrić. Ja mislim da Tomislav Tomašević mora zahvaliti Visokom upravnom sudu na ovakvoj odluci, jer ga je ta odluka u principu spasila jednog potpunog kolapsa predškolskog odgoja u gradu Zagrebu. Mislim da ste vi toga svjesni, ali ne smijete to reći. Izvolite. Gospodine Herman, ako neko vodi brigu o predškolskom odgoju i obrazovanju u gradu Zagrebu, to smo mi. To je trenutna gradska uprava, to je platforma Možemo. A na osnovu čega to temeljite, to što govorite? To što je stranka Bandić Milan 365 s vama kao koalicijskim partnerom radila proteklih ne samo 4, nego 10 godina, to nije predškolski odgoj i obrazovanje. To je zapravo najgori mogući populizam koji je zanemarivao elementarne i progresivne elemente odgoja naše djece. To je nešto za čemu ste vi izravno sukrivac. Dakle, ne svjedok, nego sukrivac. I zaista je cinično da vi sad nama govorite da je nas ova odluka spasila. Prije svega, ta odluka još nije donijeta. Dakle, molim vas da opet ne manipuliramo javnošću. Odluka o tome nije donijeta. Mi smo, ponovit ću još jedan put, mi smo čvrsto uvjereni da je naša odluka utemeljena i da je ona zakonita. Gospodine Gotovac, 40 milijuna kuna mjesečno. Odakle? Oprostite, 45 je puni iznos, ovo je razlika. Pa da, u svakom slučaju ovaj iznos će, ako potraje, zahtijevati rebalans proračuna i vjerovatno reduciranje nekih drugih mogućnosti ili novih zapravo ponda za kvalitetu građana ovog grada. I to je ono o čemu moramo misliti, ali to je sada jedna prepreka. I mi na neki način možemo se sporiti oko činjenica, možemo se sporiti oko prava. Ja mislim da se trebamo sporiti oko budućnosti. Nakon što se ovo jučer dogodilo, ja sam danas razgovarao i sa nekoliko socijalnih radnika, razgovarao sam i sa predstavnicima udruga roditelja, odgojitelja i zapravo pokušavao sam pokrenuti proces u kojem će se zajedno razmišljati. Ja cijenim da tu može biti i dobar doprinos središnje vlasti, da nađemo neki put, da se na neki način svi zajedno usmjerimo prema tome da bez obzira hoćemo li imati roditelje, odgojitelje temeljem sudske odluke sada ili u nekoj budućnosti, da otvaramo prostor za dječje vrtiće. Ja mislim da je to silno važno i da možda na neki način pokrenemo jednu ovakvu mjeru i u jednom širem dijelu, možda za četvrto dijete ili nekako, pa da se jednim dijelom skine opterećenje i sa grada Zagreba u situaciji kako je opterećeno, da se na neki način može pružiti kvaliteta građanima koji plaćaju prilično velik prirez. Ali ima još jedna dimenzija koja je ovdje silno, silno važna. Moramo razmišljati o tome da evidentno, a to mislim da je bilo puno jače vidljivo kolegama iz Možemo koji su preuzeli izvršnu vlast, zapravo činjenicu da grad nije u dobroj financijskoj situaciji i da trebamo razmišljati o tome kako da u budućnosti, vjerovatno i kroz zakonodavno djelovanje, ponovno tu bi bila dobro došla pomoć od središnje vlasti. Ja sam siguran da postoji način da se oko toga napravi konsenzus. Da se zapravo pro futuro, za budućnost, na neki način ipak ograniče inicijative jedinica lokalne samouprave u pogledu toga da previše nude, a da zapravo za to nekad nemaju sredstva. I to je ono nešto što objektivno stvara problem. Svaka vlast dolazi s nekim svojim programom. Pustimo da jedan dio novca bude tu da se ostvaruju ta proračunska obećanja. U protivnom, meni pada na pamet činjenica, vjerovatno poučena ovim iskustvom, gradonačelnik, danas Tomislav Tomašević, sutra bilo tko od nas, mogao bi reći, pa ako ja ću onda nekom svom nasljedniku ostaviti u amanet velika opterećenja iz kojih on neće moći izaći i zapravo ću ga zaustaviti da provodi onu politiku koju izborima pomoći. Gospodine Lovriću, je li ovo financijski bio preveliki zalet? Jeste li ušli u olako ovo? Ovo nije bio preveliki zalet. Recimo, ova ušteda koju je aktualna vlast planirala je negdje niti 2% zagrebačkog proračuna. U pravilu, i jedinice lokalne samouprave i države u svijetu za demografiju izdvajaju negdje oko 5%.
Znači, ovo nije uopće veliki zalogaj i podsjetit ću ono, ali to se ovih dana tako zaobilazi. 9. prosinca prošle godine, kad je usvajan proračun grada Zagreba, onda je gospodin Tomašević javno u gradskoj skupštini za govornicom rekao, ukoliko dođe do nekih promjena, ukoliko se ostane na snazi mjera roditelj odgojitelj, da u proračun ima dovoljno novca. Ta snimka postoji, pustite je nekad na HTV-u, ali od jučer se, znate, u nedostatku argumenata, od jučer se pokušava stvoriti neka panika, pa reći mi sad odjednom nemate novca. Znači, 9. profesor Bakić, ako nemate, ja ću vam pustiti, imam ju na mobitelu. Znači, skinutu sa televizije. Znači, postoji izjava, objasnit ću zašto je nastala ta izjava. Jer je kao prva točka dnevnog reda na Skupštini bilo donošenje proračuna, a 4. ukidanje mjere roditelj odgojitelj. Evo, tu je ona i gospodin. Koja je došla, ako samo mogu napomenuti, po hitnom postupku. Po hitnom postupku, bez ikakvih priprema i ikakve diskusije. Po hitnom postupku. I onda je jedan od zastupnika pitao gradonačelnika, pa kako ćemo sad donijeti proračun u kojem nema novca za roditelj ili odgojitelj, a što ako pod 4. točkom ne usvojimo vaš prijedlog i ostane? Onda je on izišao za govornicu i rekao, to nije nikakav problem, u proračunu za 2022. godinu ima dovoljno novca i ako mi po 4. točkom ne ukinemo mjeru roditelj odgojitelj, bit će dovoljno novca. Vi sad jako dobro sjećate te izjave i prema tome sad opet umanjivati javnost i plašiti da je to sad neka dramatična, neki nedostatak novca u odnosu na 15 milijardi, moramo spomenuti da je ove godine nikad u povijesti veći proračun grada Zagreba. Gospodine Bakiću, ima onda tih milijuna kuna ili nema? Ponovno jedna gomila činjenica koja zapravo čovjek u nekom normalnom vremenu ne može stići demantirati. Ja ću, dakle, ne znam zapravo na što bih se najprije referirao. Prije svega, mi smo proračun donijeli, ja sam osobno bio prisutan u raznim sastancima, u pripremama donošenja proračuna. Mi smo proračun donijeli projicirajući da će ova mjera roditelj-odgojitelj u onom opsegu u kojem je do sad bila biti dakle, na snazi prva 4 mjeseca, efektivno isplati prvih 5 mjeseci, projekcije su bile takve. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, to je ujedno odgovor i kolegi Hermanu, jer je to opet nešto što je stvarno, ja mislim, nije, u najmanju ruku nije dobronamjerno. Da, dakle, odluka je išla po hitnom postupku kako bi se mogao pokrenuti cijeli proces. Ali cijeli proces je podrazumijevao period od 4, odnosno 5 mjeseci odgode izvršenja te odluke. Upravo da bi se svi akteri mogli pripremiti. Međutim, najvažnije je ono što zapravo želim reći je u stvari nešto što se, čime se želim referirati na ono što je rekao kolega Gotovac. Ne radi se o tome da bismo trebali apelirati na predstavnike lokalne samouprave, odnosno obnašatelje vlasti u lokalnoj samoupravi, da se odgovornije ponašaju i da ne donose odluke koje će biti preveliki financijski, recimo, uteg. Apropo, samo mala digresija, ovdje je financijski uteg jedan od elemenata. Dakle, ono što je za nas bilo ključno, mnogo važnije je da je ta odluka štetna, nepravedna i regresivna. Međutim, dakle, nije stvar do dobre volje. I nije stvar, kao što kaže kolega Herman, do stečenih prava. Stvar je u tome da to nisu stečena prava, stvar je u tome da je to nadstandard. I dozvolite, neobično mi je važno na kraju reći još i ovo, pretpostavljam, kraj je blizu. U nekom zamislivom raspletu, a ja ponovo kažem, mi smo čvrsto uvjereni da će naša odluka, skupštinska odluka o izmjeni te mjere biti proglašena zakonito. U nekom raspletu u kojem bi Visoki upravni sud odlučio da je ta odluka ipak bila nezakonita, ja smatram, mi smatramo da bi to bio grub, da bi to bio direktan zapravo udar na demokratsko pravo građana da izborima mijenjaju politike. Jer ako legalno izabrana vlast, legalno izabrana lokalna samouprava ne može mijenjati mjere i politike koje ista ta lokalna samouprava u prethodnom mandatu donijela, čemu onda izbori? Ponavljam još jedan put. Dakle, ovdje se ne radi o zakonu. Ovdje se ne radi o višem propisu. Ovdje se radi o mjeri i politici koju je donijela prethodna lokalna samouprava i legitimno je pravo legalno izabrane lokalne samouprave da te mjere, te politike propituje i da ih po potrebi smatrali ih ili nađe li da su štetne, nepravedne, negativno bilo u kojem pogledu da ih mijenja.
što se ovom... Hvala vam, gospodine Herman, niste mi odgovorili na ovo pitanje vezano za onu širu sliku. Ispričavam se, ako bi mogo samo odgovoriti. Spomenuli ste ovaj period od 4 mjeseca kada se govorilo o nekoj pripremi. U tom periodu nikada, niti jedne riječi nije bilo o tome da će se mjera ukidati. To je bilo u 8. mjesecu. Niste uopće govorili ukidati, da će se mjera ukidati, odnosno izmjenjivati na ovaj način, što je praktički jednako ukidanje mjere. Oprostite, u prosincu je sve donešeno. Ja govorim u 8. mjesecu kada ste stavili moratorij na prijavu novih. Rekli ste 4 mjeseca da ste dali pripremnog razdoblja. Nije se uopće spominjalo da će se mjera ukidati. Nisam mislio na ta 4, nego na ova 4. Što se tiče, jesu li to stečena prava ili niste, to ćete morati ostaviti Visokom upravnom sudu da tome odluči. A isto tako vam moram reći da vam nikakav izborni legitimitet ne daje pravo da radite bilo što što bi bilo protivno zakonu. Ja vam sad mogu postaviti isto tako pitanje, kažem, ako se ovo pokaže da je protivno zakonu. Vi ste rekli da ako ste na izborima dobili povjerenje građana, da vi možete provoditi svoju politiku, da, ali do određenih granica. Do granica onoga što vam pružaju zakonski okviri. Mislim da se tome svi možemo složiti. Imamo li predložbu koliko dugo bi Visoki upravni sud mogao razmatrati sve ovo skupa? Pa tu se radi o razdoblju koji svi mi znamo kao građani ove države može dugo trajati. I ovo doista može biti nešto što će biti ne samo više mjesečno, nego i bitno duže. I na neki način to će onda podrazumijevati rebalans. I to sigurno neće dovesti u pitanje grad, iako može dovesti u pitanje izvršenje nekih obećanja koje su u konačnici upisane i u sporazum dvije stranke koje danas formiraju skupštinsku većinu. Tako da u tom pogledu, kada sam ja rekao da zapravo apeliram na čelnike jedinice lokalne samouprave, nisam mislio zapravo samo na apel, nego to da u Hrvatskoj moramo uvažiti da se domoljublje, patriotizam u Hrvatskoj iskazuje plaćanjem poreza, a jednako tako da vlast odgovorno i skrbno i transparentno troši taj novac i da ne ostavlja dugove sljedećoj vlasti. To je patriotizam, to je domoljublje, to je Hrvatska i tako se voli i Hrvatska i grad. I u tom pogledu ja sam siguran da ćemo raditi zajedno. Mi smo ovdje iz političkih opcija koje nisu iste. I vjerovatno ćemo, kada ćemo raspravljati o proračunu, ako ćemo raspravljati, raspravljati sa nekih svojih pozicija koje su idejne, ideološke i svakake, predlagati različite stvari, ali uvijek će nam na prvom mjestu morati biti građani ovog Zagreba. Zbog toga će SDP, jer smatra da treba graditi vrtiće, jer smatra da trebamo zapravo, upravo u području socijale, rani predškolski odgoj, obrazovanje, zdravstvo, mi u Zagrebu sa našim prirezom, našim građanima nuditi nadstandarde i naravno ovo što će se sada dogoditi, troškovi koji sada nastaju, sigurno će na neki način narušiti neka obećanja, neke nadstandarde, neke socijalne usluge koje naši građani očekuju i ono što je važno, zaslužuju. Ali za to nije kriv sud. Za to zapravo svojim trudom moramo doprinositi mi. Prije svega transparentnošću u obnošenju vlasti. To je silno važno. I da nam se ovakve situacije u Zagrebu, nadam se, poslije naše vlasti, nikada ne dogode. Zašto? Jer ćemo to učiniti jasno, transparentno i skrbeći da budemo dobri gospodari, da onima koji će doći iza nas ostavimo mnogo više nego što je nama predano. Gospodine Lovriću, je li imala populističke elemente ova odluka kad ste je donijeli? Ovo je isključivo demografska odluka. Čuli ste i akademika Akrapa i profesora Šterca. To su vodeći naši demografi i oni su sudjelovali u nastajanju ove mjere. I ne samo ove, nego niza prodemografskih mjera koje smo mi provodili dok smo bili na vlasti. Prema tome, a što se tiče da neće netko poslije vas, a tko će sanirati gubitke Zagrebačke plinare koji se mjere u stotinama miliona kuna trenutno? Evo, profesore Gotovac. Tko je stvorio gubitke? Pa evo, a tko je na vlasti u gradu Zagrebu? A tko je bio do sad? Niz godina? Ne. Mislite da su ti gubici nastali samo u zadnjoj godini? Gubici nastaju nakon lipnja prošle godine. Ovo ljeto gubici nastaju. Dakle, ovo je, ljudi moji, ovo je bestidno. Ovo da dvojice, ovo je bestidno. Nemojte prstiti. Ne možete tako. Kao da imate pištolj u rukama, profesor. Imam kemijsku. Ja sam ostao odlučan. Gospodine Bakiću, plinara. Dva prsta pačiti. O plinara. Pa gledajte, mislim, zatrli smo stanje u kojem je zapravo plin bio prodan po jednim cijenama, a po tim istim cijenama nije bio kupljen. Sve što smo zatekli, plod je rada prethodne gradske uprave, a plinarom je upravljao čiji čovjek, gospodine Herman, član koje stranke, tko je upravljao plinarom, tko je? Na koga mislite? Ako mislite da gospodina Piriju, on nije član Hrvatske demokratske zajednice. Tko je dakle dočekao praktično u primopredaji upravljanja gradom, ko je dočekao ovu novu gradsku upravu sa plinarom u situaciju koja se dogodila? Ja mislim da je nevjerojatan cinizam.
nevjerojatan cinizam od vas dvojice, upravo od vas dvojice, od predstavnika, ne nužno vas dvojice osobno, nego od predstavnika ovih dviju političkih opcija, da vi ovdje mrtvi hladni kažete da za stanje u plinari kriv je onaj ko upravlja gradom, dakle možemo... Imamo dakle, vrlo malo do kraja emisije, svi po dvije rečenice u plinari, pa idemo na komentare Facebooka. Gospodin Lovrić, za stanje u plinari kriv je gradonačelnik koji je ujedno i predsjednik Skupštine Zagrebačkog holdinga, a plinara je sastavni dio ZG holdinga. Nikad direktor plinare u povijesti nije ugovorio cijene plina ni okončao natječaj koji se inače provodi u lipnju, srpnju ili kolovozu bez suglasnosti predsjednika uprave holdinga i gradonačelnika. Prema tome, a gospodin... Pa kad se to dogodilo? Ali, a 4. lipnja je preuzeo dužnost gospodin Tomašević. Ako mogu ja samo jednu vezi toga. Dakle, u lipnju je gradonačelnik preuzeo vlast. Još za Veliku Gospu, 15.8. su cijene plina bila 5 puta niže nego su bile u siječnju. Bilo je dovoljno vremena da se nabavi... Politika sigurno predstavlja izazove. Mi u SDP-u smo spremni za njih. I sigurno ćemo tražiti zajedno s partnerima, možemo rješenje. Rade se neke projekcije i u njima ćemo naći rješenje za ono što su problemi. Ti problemi nisu od jučer i oni nisu laki. Ali ja sam siguran da će se iznaći rješenja. Tko je kriv za plinaru? Sadašnja ili bivša vlast? Pa ja ne bih govorio o krivnji, mi smo danas tu gdje smo i gledamo prema budućnosti. Ovo što je postojeće stanje, to nekako računovodstveno utvrđuju vještaci, svi oni koji će se time baviti. Ključno je što ćemo mi imate sutra mišljenje? Davati. Ne, ja ne želim imati mišljenje, to nije moja struka, o tome postoje stručnjaci koji će o tome odlučivati. A onda će na temelju mišljenja tih stručnjaka svi oni koji o tome trebaju donositi odluke. Idemo pogledati što su kazali naše gledatelje na Facebook stranici Otvorenoga, podržavali mjeru roditelji odgojitelji. Zdenka Krstenić, ne podržavam jer to nije regulirano zakonom na nivou cijele države, nego odluka donesena samovoljom Bandića da dobije biračko tijelo. Pitam ja vas što o svemu tome kažu majke grada Zagreba koje rade za svoju djecu kojima se iz osobnog dohotka odvaja teško zarađeni novac za iste. Sanja Mandić, naravno da podržavamo, pa mjera iznose samo 3% gradskog proračuna. Kune se potroše, a djeca ostaju. To je bogatstvo svakog grada koje nema cijenu. Nataša Matareć, kada bi ta mjera bila na državnoj razini, kada bi ju koristili roditelji diljem zemlje do djetetove 7. godine? Apsolutno da. Ovako majka petero djece iz jednog mjesta Zagrebačke županije nema pravo na mjeru, dok druga majka kilometar dalje, ali na području grada Zagreba ima. Nepravda i to velika. Marin Kljaković-Gašvić, ne neka budu besplatni vrtići, knjige, dodatne porezne olakšice i to na razini Republike Hrvatske. Motiv rađanja djece ne bi trebao biti novac, ali trebaju se omogućiti nefinancijske beneficije. Trpimir Goluža, evo još jedno poznato ime. Krucijalno je pitanje je li Tomaševićevo ukidanje mjere zakonito ili nezakonito, ono je nezakonito i kao tako pravno neodrživo. Vesna Čačić, ili svi ili nitko, bolje dodijeliti majkama djece s invaliditetom poštenu naknadu nego ovo izgradite vrtiće i jaslice, a majke radno sposobno raditi. Ovo je nepošteno prema ostalima u Republici Hrvatskoj, a niti bogatija društva ne mogu podnijeti taj financijski teret. Zadnji komentar, Dunja Jeleć, mjera roditelj odgojitelj je dala iznimno dobre rezultate, zato imamo dokaze stručnih ljudi koji se bave demografijom. Politika platforme Možemo na roditelje odgojitelje navukla bijes ostalih građana i zato neće snositi nikakvu odgovornost. Sada ja vas kao korisnica mjere pitam, nije li to zastrašujuće, koje uvrede i prijetnje primamo samo zato što se borimo za naša stečena prava. Eto, tako kazao dio gledatelja na Facebook stranici Otvorenoga. Mi smo na kraju emisije. Dragi gosti, imamo vrlo malo vremena, pa ću vas moliti onako svaki 30 sekundi. Gospodine Lovrić, ovaj prvi. Koja je budućnost ove mjere u gradu Zagrebu? Pa ja vjerujem u nezakonitost odluke koju je donijela aktualna gradska vlast i čekamo odluku suda. Ono što bi možda savjetovao gradonačelniku da na sljedećoj sjednici skupštine po hitnom postupku predloži poništenje svoje odluke. Hvala vam lijepa, gospodin Gotovac. Jednu stvar koju želim reći, ima nekako opcije s koje dolazim, socijaldemokratske. U javnosti se javlja određeno antagoniziranje nekih drugih majki i onih koji su roditelji, odgojitelji i očevi koji su roditelji, odgojitelji. U konačnici, vidite, svi smo ovdje muški, a raspravljamo o nečem što dominantno koriste žene. Ono što želim reći je da ne smijemo stvarati taj antagonizam. Trebamo se veseliti svakom djetetu, svakom mladom čovjeku. Svi smo ovdje nekako profesionalno vezani uz djecu i mlade i mi u SDP-u koliko god ne bili za ovu mjeru, jer nismo, i podržali smo s te osnove njenu redefiniranje, poštivat ćemo svaku mjeru naravno uvijek i nikada nećemo za to gledati da su majke koji su ili očevi koji su roditelji i odgojitelji na bilo koji način odgovorni za situaciju u kojoj se nalazi. Hvala vam, gospodin Herman. Ponovit ću nešto što sam rekao u istom emisiji Otvorenoga kad smo o istoj temi govorili, a to je da je svako dijete koje je rođeno neprocjenjivo, a svako ono koje je trebalo biti rođeno, a nije neprocjenjiv je gubitak. Pozvao bi gospodina Gotovca koji je profesor na Pravnom fakultetu nakon ovakve
odluke Visokog upravnog suda da jako dobro razmisli kako i što dalje sa amaterskom platformom možemo, jer ja ponavljam ono što smo govorili, jedno je prosvjedovati protiv vlasti, a drugo je postati dio te vlasti. Hvala, gospodin Bakić. Naše samopouzdanje nije poljuljano, naša vizija nije poljuljana. Mi ćemo, dakle, kao što sam rekao, ponovit ću još jedan put na kraju emisije, mi smo čvrsto uvjereni da je naša odluka, skupštinska odluka, bila utemeljena, da je bila zakonita. Osim što je bila zakonita, ona je bila pravedna, ona je bila potrebna, ona je ispravila jednu ogromnu nepravdu i ona je ispravila jedan vrlo, vrlo loš trend i prema korisnicima, dakle majkama i roditeljima i prema djeci. S te strane, dakle, mi i dalje gledamo sa optimizmom u predstojeće vrijeme. Mi ćemo i dalje nastaviti, naravno, graditi vrtiće. Mi smo apsolutno predani tome da svako dijete zapravo bude uključeno u formalni rani i predškolski odgoj i obrazovanje. To je jedan od naših programskih ciljeva. To je što smo obećali građanima, za to ćemo se boriti. Hvala vam lijepa. Hvala svim gostima što ste bili s nama večeras. A naravno čeka se odluka Visokog upravnog suda. Hvala vama, dragi gledatelji. Želim vam ugodnu večer uz programe Hrvatske radio televizije.